Na današnjoj sjednici vlade Zrenjaninskog kantona izvršili smo izmjene i dopune programa za podsticaj u poljoprivrednoj proizvodnji. Nedavnim, znači, rebalansom budžeta Zrenjaninskog kantona 1.150.000 kontinentalnih maraka je dodijelo resorno ministarstvo koje je celokupan iznos podijelo za podsticaj u poljoprivredi. Taj konačan iznos za poljoprivredni, za podsticaj poljoprivredi iznosi 4.650.000 kontinentalnih maraka i njega smo otprilike, taj 1.150.000 smo podijelili neka tri segmenta, tako što su prvi dio već programi koji su donijeti povećali kako pojedinačno, tako u ukupnom iznosu kako bi naši poljoprivredni proizvođači dobili oni obećani planirani iznose. Drugi dio smo predijelili za donošenje novih mjera u poljoprivredi kao novih programa i treći dio, što mogu sada najaviti već kao ekskluzivnu vijest, ćemo posticati jesenju sjetvu poljoprivredi. Šta to zapravo znači? Na koji način? Hoće to biti isti model kao i za proljetnu sjetvu? Model još nismo odabrali. Naš cilj je da otprilike svaki poljoprivredni proizvođač dobije otprilike oko 400 konvertnih maraka po hektru. Tome ćemo težiti. Imamo tu problema, uvijek nijedan program nije idealan, ali pokušat ćemo ovom metodom, ovom mjerom da uhvatimo što veći broj poljoprivrednih proizvođača, odnosno da njihovo zadovoljstvo bude što veće. Kako se efekti, dakle, programa proljetne sjetve? Pa samim tim što su odlični efekti proljetne sjetve, opredijelili smo se i za jesenju sjetvu, svjesni situacije na globalnom polju nestašice hrane i svega ostalom, i hoćemo i na ovaj način da pokažemo da smo naše poljoprivredne proizvođače i da im na ovaj način i ovom mjerom ponovo pomognemo da što bezbolnije izađu iz ove krize.